Ugroženi su i Hrvati koji žive uz granicu s BiH i koji samo uz pomoć bosanskih cijena uspjevaju nekako preživjeti u Hrvatskoj. E, ali ulaskom u Schengen tako mi je životu došao kraj. Nakon što smo u prošloj emisiji izvijestili kako jedan naš čovjek morao platiti carinu na zupčasti remen koji je ugradio svoje vozilo s druge strane granice, e, sad je evo od naše carine nasradao i Hrvat koji se vraćao iz lova na suho meso u bosanskoj gradiški. Portal GP Maljevac piše kako je na graničnom prijelazu Stara Gradiška otkriven građanin koji u Hrvatskoj želi unijeti 7,5 kg suhomesnatih proizvoda, prepostavljamo uglavnom slanine i vratine, temu je roba oduzeta, a morao je platiti i kaznu od čak 1650 eura. Za te novce u Hrvatskoj je mogao zakati pet svinja po 130 kila. Dakle, pet ovakvih kao ja. Inače, prema novim carinskim propisima iz Bosne i Hercegovine i Srbije ne smijete unijeti ni kilogram mesa, ni suhov, ni ovako, ni onakvog, ali zato smijete uvesti do čak 20 kilograma ribe i školjki, što bi kod komišija moglo dovesti do snažnog razvoja ribarske flote.